Vam pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. S nama je danas večeras Mija Martina Barbarić. Mija, dobrodošla u podcast Bura. Hvala lijepo, Jurice, pozdrav tebi i naravno svim onim koji nas gledaju, slušaju, uživaju, <laughs> nadam se, u sljedećim minutama. Kako da krenem s tobom, toliko, toliko tema, nekih trebamo proći, ali idemo ovako. Dakle, povratnica u Bosnu i Hercegovini. <laughs> Tako je. Dakle, deset godina bila si u Kanadi, evo ti sada ponovno si u BiH trajno. Tako je. Ne planiraš, ne planiraš u skorije vrijeme iseljavati. Šta je bilo, šta se dogodilo? Pa je ovako, uh, ja mislim u zadnje vrijeme kako pričam s ljudima, onda kad čuju da sam se odlučila vratiti, pa kao ti si jedna od rijetkih, drago mi je da, da netko i to čini da se vrati. Po meni je, Uh, odeš, probaš, vidiš, uh, u životu uvijek gledamo čeg živiš, kako živiš i nakon deset godina jednostavno rekla sam, uh, na neki način ostavila sam jedan most, dakle, s Kanadom obzirom da sam dobila državljanstvo, dakle, da, uh, da sam, kako ja, uh, nazivam sebe, Krokadian, dakle, <laughs> uh, Croatia, Canada, pa onda Krokadian, ali um, mm -hmm. želja, obitelj, uh, blizina i onog što je Europa uvijek je nudila uh, prethodno, dakle, netko tko je rođen odgajan uh, ovdje. Uh, jednostavno, odluka je pala da najbolje bi bilo da najbolje svoje godine svog, svog života provedem opet tu. Uh, I opet kažem, igrala je velika uloga da mi obitelj ovdje i onda sam htjela biti i bliže. A ujedno kažem, uh, svakog podržavam tko odluči i želi probati, otiđete, vidite. Ali uh, definitivno stojim iza toga da kažem da nigdje nije idealno, nigdje nije bajno, koliko god uh, misle da je u susjestu trava zelenija, nije tvoje da zasućeš rukave, radiš, uh, gledaš od čega živiš i da si omogućiš nešto najbolje što možeš. A onda uh, kvalitet života ipak, bez obzira na to što je puno i imana na ovim ovdje prostorima, ipak prednjači u odnosu na zapad. Mana je svugdje, jel? O, ovo što kažeš, uh, nigdje nije bajno, ono... Gdje je Bajno? Joj razumiješ? Bajno, ja, Baino? upravo to. Ja mislim Bajno je tamo gdje sebi napraviš da, da se osjećaš kao kod, ku, kao kod kuće. Jel? Pitanje je ono, s kakvim očekivanjima ljudi, evo pokušaj se možda prisjetiti sebe kad si išla u Kanadu, s kakvim si očekivanjima išla? Jel? Ono, jel? Šta, šta ljudi zapravo očekuju da će tamo biti? Pa da, kod mene bilo opet malo specifičnija situacija obzirom da nisam hmm. išla trbuhom za kruhom, dakle bilo je... O, privatnog o, o, razloga odnosno o, obiteljskih i onda reko, rekao kad sam morala na neki način ovaj, krenuti sve ispočetka i razmišljam o tome rekao pa imala sam posao ovdje o, neku karijeru je dakle ime o, nisam ono što kažeš repa bez korijena o, pa sam opet dakle, sve na neki način to odložila i krenula doslovno iz početka negdje drugdje o, gdje apsolutno nitko nije znao za mene i Uh, sami ti početci su definitivno izazovni, uh, imaš i onih što kažeš i uzbuđenja, nešto je novo, nešto ćeš novo probati, upoznaćeš nove ljude, pokušat ćeš nešto drugačije, ali uh, sveukupno mislim da svi kreću sa uh, jednim stavom da ovdje nije dobro. I sad, da će tamo biti bolje. Dakle, po svom Ne, Ali e, neodređeno nešto. Neodređeno, dakle. ovdje nije dobro. Tako nije je. do kraja jasno šta to nije tako dobro. Tako je, zato što to je... znam da dosta ljudi o, se odlučuje otići, recimo, bez, o, ajmo reći, možda nisu odmah ni posao našli. Pa možda nisu ni jeziku savršili. Dakle, jednostavno odlaze. Što je izuzetna hrabrost, jer, kažem, trebaš negdje na novo početi u zemlji koja nije tvoja maternja zemlja, u zemlji koji, dakle, gdje se ne govori tvoj materni jezik. U svakom slučaju su to veliki izazovi. Um, ali kažem, dakle, jedan period se sjećam, dakle, svi koga sam god zvala, ide mi ja, otišao i ovaj u Njemačku, mm -hmm. otišao ovaj je u Dublin, otišao ovaj, ovaj, je mm -hmm. dakle, sve se i selo, ja govorim, je ostao. <laughs> A onda, s druge strane, kad ih pitam kako im je tamo, imam osjećaj da uh, svi na neki način imaju to jedno malo razočarenje kad stupe iz stanu nogom. Da, kad se krene živjeti Tako tamo. je, jer kažem, nigdje nije idealno. Za obitelji, kad odlaziš, Uh, sigurna sam da obitelji sa djecom da će im nedostajati ovdje su imali pomoć dakle roditelji, prijatelji razumiješ uvijek si mogao nekako se osloniti na, na da, bližnje da, da, da. koji će ti uh, to dati nije znamo, ruke znaš, to je jako zanimljivo što spominješ i ja mislim da je to jako važno da je to jedna od glavnih prednosti života da, ovdje, Tako je. dakle to nije samo da će ti netko pomoć pričuvati djecu, nego je riječ o mreži ljudi koja istinski vole tu djecu. I ta djeca se onda kako rastu, jeli, upoznaju se, sa ljubavlju prema mnogima, prema bakama, prema tekama, Tako je. prema ujacima, pa prema i prijateljima od roditelja. Pa onda ta djeca između sebe također grade odnose sada ne znam ako o, evo, u Kanadu, ako se ode, ako tamo nemaš nikoga, dakle ta djeca imaju samo tebe tako je samo od odraslih i imaju ovo državne ljude u školama u vrtićima i tako dalje koji su plaćeni da rade sa tom djecom ali je li ono ljubav bake, ljubav djeda pa, on, kod mnogih i prabake to su neke stvari uh, po mom mišljenju koje su ogroman dio onoga što nazivamo kvaliteta života tako je i na kraju krajeva uh, odgoj, društveni život uh, pačak i način na koji mi prihvaćamo kulture je opet drugačiji. Ali to je samo rekao jedan od, hajmo reći, razloga za koje sam čula da bi ljudi odlazili da omoguće svojim mm -hmm. uh, najmilijima bolji život i apsolutno se slažem. Dakle, pokušati da, međutim, uh, mačje sa dvije oštrice u svakom slučaju dakle možda će se neke stvari i neke prilike otvoriti ali da će se apsolutno tvoj život izbalansirati i postati bajan e, opet je naravno riječ kako ti se ono što kaže karte poslaže. Um, od toga jeste li imali sreću naći zaista dobro, dakle, dobar posao. Ako je dobar posao, je sad imali mogućnosti napredovanja. Uh, kakve su škole, kakvo je okruženje, gdje, gdje ćete upisati škole, djeca, vrtići i ostalo, mislim. Puno je, Postali puno i je... vremena izašta drugo od tog posla, to isto taj uh, balans vremena i rada, slobodnog vremena i rada, ali ono... Da. Sad nije životni ono, radit. 15 sati dnevno, svaki dan, čitav život. Ono, nije ni to život. Ono. Nije, ali u svakom slučaju na zapadu je normalno. <laughs> što da. bih rekla. Jer, um, kažem, dakle, ja sam sebi se davno zarekla da u životu mi neće biti nikad dosadno. Dakle, nisam osoba koja sjedi od 8 do 4 uh, u nekom uredu i onda zaboraviš na taj posao, odeš obavljaš sve ostalo iza toga dakle nikad nisam bila taj tip i za mene jednostavno ono ako imam posla imam mogućnosti kreativna sam radim dva tri projekta u isto vrijeme meni nije smetalo međutim kaže mi se im za nekoga tko se želi ustvariti, dakle imaš onda obitelji želiš mm -hmm. posvetiti se mužu želiš se posvetiti djeci želiš Posvetiti se prijateljima, jako je teško to balansirati. Uh, u gradovima gdje provedeš dva tri sata, vozeći se što na posao, što ako ćeš bilo kakve izvan aktivnosti imati za djecu, ako ćeš ih upisati na neki šport ili dakle, bilo šta tog tipa. Ti jednostavno si primoran pa provesti skoro cijeli dan vozeći se od točke A no, do točke B. Mm -hmm. I onda navečer kad dođeš doma, obično je jeli, ono brzinski spremanje i sve ostalo i um, kad kažem uh, jedan od um, onako šaljivijih stvari koje ja uvijek govorim, a prvo me moraš upisati u svoj ovaj, planer, otvoriti pa neka dva, tri mjeseca unaprijed da se dogovorimo za kavicu, jer drugačije ono, stvari ne funkcioniraju. Vidiš šta da, kad, se, ova, te krenu ljudi zvati, e, kako je dole, evo, vraćam se i ja. Jeli sada, I sad, i ono, sad jednom, kao što se rekla, svi su odšli sad odjednom, svi su se vratili pa evo kažem, mislim to je bio moj osobni izbor dakle ko što je bio moj osobni izbor za otići tako je moj osobni izbor za vratiti se ne smatram apsolutno da je da je to pogrešno um, jer dosta ljudi će ah, šta će ti to, zašto, kako ovdje sam kući oni dakle ne razumiju da kad ti dođeš u svoj grad, svoja četiri zida svojoj obitelji da je to dakle ne, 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 ne može se to mjeriti ni s čim više um, s druge strane i sve ono što sam zamislila kad sam otišla, dakle kad sam kročila u Kanadu, kad sam, ok, dakle ovo je neki moj plan, ajmo reći plan za sljedeće tri godine, pa plan za sljedećih pet godina, pa je se to povećavalo. Jel? Ja sam sve te neke kvote što sam sebi zamislila ispunila. I sad je bilo ok, dakle, ili da o, ponovno iz recimo pega idem ponovno u Toronto ili iz Toronto, onda tamo opet ako se budem selila bilo gdje, selit ću se u Europu. I onda je to nekako bilo presudno. Jer iskreno, uvijek sam, uvijek sam se zezla, dakle, ako ište mrzim, <laughs> mrzim selitbe, pakiranja i sve ostalo. Iako na zapadu to puno nekako jednostavnije izgleda. Ljudi stanu, stave sve svoje stvari u dva kofera i jednostavno idu. Ne vežu se toliko za mjesto gdje su, za stanove, za bilo što. Za razliku, recimo, od nas gdje... Ti na neki način imaš obiteljsku kuću, je li kako i da već to tradicionalno. Da, da. I onda uh, se ona nasljeđuje s koljena na koljeno. I s druge strane ima i to prednost. Jer ti si u stvari bogat čovjek. Kad si svoj na svome... I kad imaš mogućnost da evo odgajaš svoju obitelj, živiš u svojoj obiteljskoj kući. Što je vanito nekada i nezamislivo, obzirom da cijene nekretnina znaju biti urnebesno visoke, tvoja plaća definitivno ne pokriva čak možda ni dvije za mogućnost dobijanja kredita, hipoteke i ostalo. I onda jednostavno kažem, i tamo ljudi gledaju od čeg žive i na koji način sebi olakšati ovaj, maksimalno. To je jako zanimljivo, znaš, to kako ljudi se kreću i sele upravo i u Americi i u Kanadu. Da. Dakle, te razdaljene ono, nepojmljivo su velike. I sada, ne znam, iz Toronta u Vancouver ljudi se sele ovako ili iz San Francisco u... I, i to je let od nekih šest i pol da, sati. Da. A on... dakle, ali ljudi to rade, ono, <laughs> da. bez ikakvih problema. Ide, recimo, Uh, ide, za poslom. ide za poslom i sada jel, kruži kruži tim kontinentom. I ne samo jedan, nego ono more ih. More ih. I, uh, ja kad sam bio u Americi, meni je to bilo fascinantno. Znači, potpuno je nebitno odakle je, tko iz kojeg grada. Ono. Tu je se slučajno rodio jer mu je familija se zatekla da, u tom da, da, da. periodu kad se on rađao i sad on je se tu rodio. Ali nema nikakve veze s tim mjestom. Puno ljudi, ogroman ogroman udio neki u ukupnoj populaciji meni je to onako izgledalo vrlo čudno i vrlo loše jer sam stekao dojam da je tu more repa bez korijena koje se kreću bauljaju tim kontinentom Okej, okay, imaju, imaju pare imaju poslove ok međutim ono u tim odnosima njihovim međuljudskim stekao sam dojam da nema neke dubine kao kod nas. U nas ima više dubine između poznanika, nego tamo između, ne znam, radnih kolega, prijatelja i tako dalje. Jer svi drže tu distancu. Bilo ko može otići bilo kad, bilo gdje. I onda ono što mi je posebno smetalo, to su oni umjetni osmijesi. Koje, dakle, svak mi se, kad priča sa mnom, svi imaju isti izraz lica. Ne može biti ono. Ovdje svaki ima drugačiji. Tamo svaki ima isti. Valjda ono, uvježbani. I sad to je formalna situacija, ali ja sam bio u nekom programu. I to su formalne situacije, ljudi su uljudni, kulturni, pristojni, ono, ali meni se to sve činilo vrlo neiskreno. Sve mi se to činilo umjetno i posebno što su mi svi isti bili, ono, ne može biti tako. Um, ja sam isto imala prigodu u nekoliko situacija u stvari razgovarati baš uh, na tu temu, obzirom da Um, u životu nisam upoznala više osjetljivijih ljudi nego na prostoru Kanade i Amerike. Snowflakes. Dakle, totalno osjetljivi po svakom pogledu. Dakle, ako ćeš <laughs> razgovarati na temu, ma bilo, bilo kakvu temu. <laughs> e, I onda njima objašnjenje bilo, pusti nju, kaže, ona iz europe. Ja jednom vremenu preko, šta vam to znači? Pa kao vi ste tamo navikli sve reći kako je, ono, bez nekakvog pardona, jednostavno, o, kako bi to rekli, jel, što na umu, to na druma, ali u principu bi govorili istinu. Pa nije smisao priče to da si ne čitamo misli, da si skratimo vrijeme, jednostavno razgovorom iznesemo kako stvari stoje, a ne ono sad, he, he, samo smješkanje i principu, kako oni to kažu, be fake. Ovaj, tako da, jednostavno, um, dotaknuo si se toga, je rekao da je vrlo površno. Uh, nema razgovora o nekakvom privatnom životu, nema razgovora o, o ne znam, o godinama, o, o partneru, o mužu, o, o djeci, rodbini, ništa što je nekako životno. Više se to sve onako. Um, jednostavne teme, vrijeme, vremenska prognoza, ne daj Bože uključit se u politiku, tek tu isto možeš, što bih rekla, nagrabusiti obzirom da i, i tu, bez obzira što je kako oni sebe vole ponosno nazvati, jako demokratično društvo, uh, ipak tu dolazi do jedne barijere, jedne granice gdje ti ipak možeš zaista reći svoje mišljenje. Uh, uh, ukoliko to mišljenje se ni na kakav način ne sla, odnosno ne podudara sa uh, sugovornikovim definitivno uh, je ono dižu ruke ah, razum, i sva, jaki se zidovi onda još više izgrade meni kažem iz početka to bilo jako čudno ali onda se valjda navikneš ja uvijek ovaj kažem, Bog mi je dao dva uha, na jedno uđe, na drugo izađe i ne sakira se. Da, ono, sreća, sreća je što je čovjek, ono, biće, navike, nema, ne, da. nema toga na što se ne možeš naviknuti, gotovo pa nema. Ali samo još ovaj jedan detalj, dakle, da. uh, bio je upravo ovdje uh, nedavno nam gost, profesor jedan koji nizozemac je, ali predaje u Alabami. Dobro. David de Brown. Uh, i poslije kad smo završili snimanje otišli smo na piće i sad upravo ovo smo razgovarali i on govori uh, amerikanci, pošto je Amerika melting pot, moraju biti takvi površni uh, i moraju imati takvu interakciju površnu i ono, jer kaže oni kad bi počeli govoriti jedni drugima što misle jedni o drugima, kaže građanski rat bi tu izbio ono davno i onda su oni, od, ono dru, društvo je tako se napravilo ono Politička korektnost. Politička korektnost, tako <laughs> je. Što je nama, jel, nama to ne priliči, nama je to dijelom nerazumljivo, a smiješno u punini, jel, ću politička korektnost. Reći popu, popu, bobu, bobu. Da, ja, ali igra jako veliku ulogu, isto je educiranost. Dakle, puno njih, um, pričali smo repa bez korijena, dosta njih i ne zna u principu tu neku svoju povijest odakle su došli. Možda, dakle, naravno, većina ih je došla iz europe sve su to neke generacije jel onda imate i ne znam dakle druge kontinenta koji su priliv je bio kako je u principu zapadni svijet odnosno taj cijeli Sjevernoamerički kontinent ovaj, i nastao ali jednostavno poznavanje te neke svoje obiteljske linije obiteljskog drva je nešto nepoznato i onda upadnete u tu neku diskusiju, pričate s njima o tome, skontaš da zaista oni ne znaju sebe prvo. A kamo li onda naučiti ne nešto uh, o drugim? A reko, za naš pojam mi opet educiramo ne samo ovaj, uh, našu djecu, mislim, evo ja sad kad vratim nekako film kako je i moje školovanje teklo šta sam sve učila u gimnaziji šta sam učila na, na fakultetu Svo, sav taj nekakav pristup je bio znanje i moć što više znaš to, dakle to je jedna, jedina stvar koju ti nitko ne može oduzeti znanje može sve materijalno može mm -hmm. otići je, je danas do sutra um, znanje je ipak nešto što je samo tvoje jer ako ne želiš ulagati u to ne vidim svrhu a onda s druge strane kad vidim na koji način se recimo uh, educiraju u kanadi uh, educiraju u sjevernoj americi vrlo je šturo vrlo je usko vrlo je uh, ima i to prednosti jer budeš stvarno uh, vrhunski poznavatelj onoga u čemu se educiraš školuješ međutim sve ostalo je vrlo šturo ostalo i onda e ostalo ali je u toj onda nekako uh, u tim gabaritima je tamo gdje masu kontroliraš. Mm. Jer upravo neka nepoznanstva koja uh, oni nazivaju vrlo jednostavnom riječju ignorancija mm -hmm. imaju oni i, i terminologiju je li to, a sami se tako nekad ponašaju, odnosno evo, u ovim situacijama je nešto čime um, se ajmo reći brane. Jeli pa onda ako im nešto ne odgovara, ti si ignorant. Da, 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 da ako da, nešto da, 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 ne znaju da, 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 da. i sad su nešto no... a ah, ti si ignorant i onda mi je to rekao postalo dobro u svakom slučaju um, imamo puno bolje temelje za uh, uspjeh upravo na temelju tog znanja koji dolazi ajmo reći uh, sa ne samo ovih prostora ali evo konkretno uh, iz europe drugačiji je pristup i onda se uvijek zeznamo tko, koga sam god upoznala da je recimo čak i sa ovih prostora naš se ljudi uvijek snađu to uvijek bude nešto onaj, zanimljivo i budu neke zanimljive priče koje uh, čuješ na koji način su i oni došli odnosno zbog čega su došli ali onda kako su se uspjeli isprofilirati dakle, što su postigli u tom trenutku naš, naš se narod uvijek snađe ali um, interesantno je dakle poznavanje povijesti, prošlosti, odakle tko dolazi, svog nekog osobnog backgrounda, dakle, tvoja obitelj, tvoj pradjed, tvoja prabaka, kako je sve teklo. Jako se malo priča o tome. Da, jer nema se o čemu pričati. <laughs> <laughs> ovaj. Dakle, živjela si u Torontu i Winnipegu, Jel, sam dobro shvatio. Tako je. Samom centru Sjevernoameričkog kontinenta. Da. dakle, Winnipeg, Zima velika, dobro ni Toronto nije baš nešto bitno drugačije, ali ipak. Malo nam ispričaj, objasni ono neke neka glavna zapažanja od ta dva grada, možda neke razlike između ta dva grada. Pa ovako da smo Ta zima famozna kanadska. Ja i jako muju u Kanadi. <laughs> dakle, na samom početku kad sam otišla, apsolutno svi koji su me poznavali, i ono kad bi, uh, ne znam, u 12. mjesecu se čujemo, čestitaju se Božići nove godine i ostala, i kako je u Kanadi, reku imali snijega, i onda mi samo onaj, ono, ja kažem ima, i onda stiže mi klip. Da se ja, prisjetim, ja, dakle reko tako nekako. Niko mi drugi nije poslao. Ovaj ja sam napravila mm. jednu pametnu stvar, pa sam uvijek u stanu živjela, tako da nisam morala lupetati, lopatati, lupetati, lopatati. A svi oni naravno koji imaju kuću i garaža i sve to, dakle to je ono uh, jutarnja rutina, prvo probaj naći put i izaći, story, izaći pa onda ovaj na posao. Kažem sve ima prednosti uh, imana. Kanada je prekrasna. Dakle, uh, zemlja isto tako, tisuću jezera, uh, prekrasna priroda. Uh, Poredeći, dakle, sa uh, Sjedinim američkim državama, mislim, jednak a deset puta manje stanovnika, uh, puno više nacionalnih parkova. Mislim, zaista ima se i u čemu uživati. Međutim, imamo i mi jako puno stvari o kojima... Uh, moramo ponosnije pričati i moramo više promovirati jer ne može se mjeriti uh, naša klima, blizina, uh, svega. Dakle, evo, tu nam je more, tu nam je planina, uh, sjest u auto za nekoliko sati si u svim većim metropolama Europe. Uh, nadam se i sa našom zračnom lukom mm -hmm. da će se i to uskoro uspostaviti. Zaista držim, držim fige uh, da to krene i da budemo ovaj što uspješni na tom polju kako bi evo bili povezani zaista sa cijelim svijetom tako da i cijeli svijet bude bliže nama i zaista uživaju u onom što mi ovdje imamo. Ali evo da se vratim još uh, kratko na, na snijeg, na snježne uh, padaline, ljepote. Uh, iskreno, nakon deset godina mi se zgadio. <laughs> Ovo najiskrenije govorim. Zgadio mi se. Tako da uživala sam prije u skijanju. Sad kad me neko ono, hoćemo li na skijenir, Reko, nećemo. Jedno, dvije tri godine me pustite. Obzirom da uh, jednostavno a, valjda i oguglaš kad naučiš. Dakle, dobra jakna, dobre čizme. Uh, preživila sam i minus 10, a i minus 45. Uh, koja razlika? Nema je. Smrznući i zamrznući ne osjetiš veliko, veliku razliku između tih minusa. Uh, samo ono kad uslikaš u auto, znaš, kad uđeš u auto, onda uslikaš miris 45 onda pošalješ mami, mama, preživlja. <laughs> o, Dobro ja, sam. kako sam iz Bugojna znam šta su e, veliki minusi. Ni dakle, blizu. Ovaj, ni blizu. Moj, moj kriterij je bio da je ono baš, baš hladno je kad udahneš. E. nosnice ostanu e, Ali dvije je stvari, evo... reko, za razliku recimo od naših zima, ode kad odeš, odeš na planinu, pa isto tako bude minus desetak, dvanest. Um, gore su zime suhe. Mm. Tako da recimo ti stvarno kad se zabundaš, si ok. odima ima puno više vlage i reko, isto nekad se na buri više smrzne, ma u plusu smo, ne znam, plus deset i hladnije mi je rekao nego kad mi je bio velik Nisu minus zabundana. u Kanadi. E, nisam se zabundala kao u Kanadi. Um, a osim toga recimo ljeta su bila ko kod nas znaju biti dosta vruća dakle i do plus 40 tako da su velike oscilacije minus 40 plus 40 uh, jedina mana je što ljeta kraće traju um, ali navikla sam se isto da zato tijekom ljeta su dani zaista dugi, ono vidi se nekad i do 11 na večer što mi je super pa onda zaista iskoristiš taj dan maksimalno Um, što bih još rekla uh, a još jedna vrlo bitna stvar ja mislim da mi je ta zima čuvala izgled jela, rekao svi kad, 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 kad prođem grada pa nisam ništa promijenila rekao nisam da, da, izašla da, da. sam iz dubokog da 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 preparirana <laughs> tako bila. tako da sam da, da ima prednosti i to i zato hvala Kanada <laughs> uh, bilo kako bilo sad tu uh, fitness priča je počela u Kanadi sa tako fitnessom uh, možda i to malo da odvrtimo kako, se, kako je to počelo? Dakle, kad si odlazila nisi bila ni trenerica, ni instruktorica. Nisam, dakle, privatno sam naravno mm -hmm. trenirala, odlazila sam i ovdje na Zumbu. Kad sam došla u Kanadu uh, u fazi čekanja papira i sveg ostalog, dakle, službeno-radne dozvole i to, trebalo je nekoliko mjeseci. Mm -hmm. Ja sam stvarno i po tom pitanju bila uh, sretnica, obzirom da sam taj proces nije mi dugo trajao. Um, I onda sam, ono, naravno upisala se i u teretanu da mi malo i vrijeme brže prođe, a ujedno i da, ono živim zdrav život. Dakle, na biciklu pa odeš do, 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 teretane, odradiš trening. I vidjela sam da je to tamo potpuno jedan drugačiji pristup zdravom životu, da su svi nekako općinjeni tim zdravim životom, da svi gledaju da su ujutro u 6 u teretani a ako treba, teretane manje više radi 0.24, ljudi rade različite smjene pa se prilagođavaju naravno svakome dakle imaš i one koji rade i ustaju u vidim da toga ima i ovdje što je super ali imaš i oni koji odlaze ne znam u 11 na večer, ponoć pa ono možda posle neke te svoje druge smjene, prije odlaska doma odrade trening i... Zainteresiralo me, uh, nakon što sam vidjela isto da su svi zaljubljenici u tu Zumbu, uh, onda i neke druge programe, uh, vidjela sam i da traže nove instruktore i ja sam rekla, pa čuj, ovo je, mislim, u svakom slučaju ono win-win situacija, jel? Uh, održavaš zdrav život i još si plaćan za to, što da ne. Uh, I kao što sam rekla prije ovoga, um, napomenula sam, meni nikad u životu neće biti dosadno. I sa tim sam se nekako povodila, rekao, zašto ne? U životu gledaš od čega živiš. Ako je ovo nešto što me može ovaj, uh, donijeti isto dodatnu zaradu, a ujedno je nešto što mi se stvarno sviđa. Dakle, nije to sad nešto ni pod moranjem, nego mm -hmm. nešto u čemu sam se pronašla. Ja sam se lijepo Uh, prijavila naravno za, za fitness instruktora, prije toga isto za zumbu, uh, ali ovo sam im isto priznala nakon. Otešla sam, odradila sam audiciju, prošla sam na audiciji i onda sam završila tečaj. <laughs> jer, jer je to bilo, dakle, audiciju su mi dali prije vremena, uh, prije uh, samoga, dakle, uh, tečaja koji mm -hmm. sam morala, certifikacije, dakle, koji sam morala završiti. I rekao, šta ću sad, ono, mislim, kad mi stignu papir, taj mi se vikend isto to događa, ali Uspjela, Samo pouzdanje, staviš, obučeš. Kažem, volila sam to u cijeli život, sam na neki način na sceni provela. Doslovno, dakle, pjevam od kako sam bila tri, ali plešem isto tako. Dakle, na neki način, glazba, ritam, sve mi je to u krvi. I jednostavno, nešto u čemu sam se pronašla. Taj dio, dakle, nije štekao, to je uradno sve zadovoljeno. I onda postepeno je krenula dakle, certifikacija sa Zumbom, pa onda takozvani CanFit Pro, što je dakle, Canadian Fitness Instructor Specialist, dakle, na svjetskoj razini opet dakle, priznata. Oni su sve to utanačili, ujednačili i sa europskim standardima i sa ostalim kontinentima, pa sam gledala nešto, ako već radimo da završim nešto što će mi biti priznato bilo gdje, jer kažem, Otišla sam u Kanadu, ali ne znači da ću i ostati. Dakle, u tom nekom periodu mi je bilo ono, nikad ne reci nikad. Kako se i ovo dogodilo, tako se neke stvari mogu promijeniti i kasnije. I nakon toga su slijedile još neke druge certifikacije i općenito, dakle, uzimanje uh, različitih uh, tečajeva. Sve što opet pokrijepljuje ono što sam rekla, znanje i moć. Dakle, to ti niko nikada ne može oduzeti. I onda sam krenula lagano sa treninzima, jedan, dva, počela mijenjati jako puno ljudi. O, ona mislim, naravno, svi se u životu mogu razboliti otići na godišnji odmor. Meni nije bilo teško uskočiti na njihove termine uh -huh. od svojih kolega tada. I mic po mic, ja sam stvarno počela raditi po cijelom gradu. I lagano su... To je sve u Torontu. To je dakle, bilo u Torontu i onda je za toga u Winnipegu. Uh -huh. I onda je, ajmo reći, većinu moga uh, kanadskog boravka je bilo u Winnipegu, s tim da su onda poslovi me dosta navodili Toronto i Vancouver. I onda uh, ostale te neke, ajmo reći, uh, zanimacije za zdravlje, te za nutricionistu, sve su to na neki način bile dijelovi slagalice koje sam ja upotpunila kako bi uh, sve oni koji su me postavljali pitanja istoga uh, sam htjela zadovoljiti, ok, dakle stojim iza ovoga što pričam, da nije sad evo ja sam priučena ili blebećem čisto zato što volim čitati o tome, ne, ipak sam uzela i diplomu za to. I uh, tri godine za redom sam od strane uh, ovoga velikoga kanadskog lanca u, u fitnessu koji se zove Good Life, uh, oni dakle imaju preko uh, 200 i nešto lokacija dakle po, sije, po cijelom Sjevernoameričkom kontinentu, bila sam nominirana na državnoj razini, Uh, za instruktora godine. Mm -hmm. To je dakle išlo 2017. 18. i 2019. sam ja osvojila titulu najboljeg instruktora u Kanadi Šta za 2019. Šta to znači? Ono, malo da... To dakle na... na uh, na jeli, na rezini razini netko tko vodi uh, grupni fitness. Dakle netko koji ima ispred sebe ne znam 50-60 ljudi uh, odrađuje koreografije, uh, način na koji odrađujem koreografije, dakle iz tehničkog nekog aspekta, ali isto tako i od strane struke, dakle koji gledaju na koji način kako osmišljavam, kako radim, uh, kako izvori i od strane uh, samih članova koji su isto tako mogli glasovati, uh, ljudi koji ti dolaze na tvoje treninge. Znači to nije mala stvar na kraju. Nije mala stvar, nije mala stvar. Ja možda, znaš kako je, mislim, nekako glupo se osjećaš nekada ako pođeš pričati o tome da ne sa bahatiš se. Međutim, kad, kad izgovoriš to stvarno naglasi, kad pogledaš unatrag, dakle, da si ti ipak se satima i satima znuio, satima i znatima ulagao u to nešto, komunikaciju ostvarivao, dakle, izgrađivao jednu vezu sa svakom tom osobom ponaosobno kako bi njihov život na neki način poboljšao, pomogao im. I onda, dakle, na, na državnoj razini imaš Tisuću ljudi koji su prijavljeni u prvom krugu, to spadne na 500 s 500 na 250 i mislim završiš u top 10 i onda imaju dakle glavnu ceremoniju glasovanje gdje ono o, pojavljam se u Toronto, crveni tepih sve mislim uzbuđenje, to je bilo općenito velika stvar, dakle da sam bila u samom topu 10 ipak sam netko ko je došao izvana ko je isto tako kojem engleski nije prvi jezik Mislim, učila ga i ja sam u školi, ali znaš, sve su to neke uh, situacije gdje se postaraš, oću li biti dovoljno dobra i raditi to onako da, da ljudi možda ne pričaju, jo, sad, ne znam, znali dovoljno dobro, zvučili ovako, čuje li se naglasak, ne čuje li, ako što se tiče naglaska nisam se toliko ovaj sekirala, ali razmišljaš na totalno jednom drugom jeziku uh, i... Nakon, nakon, same te ceremonije kad sam čula svoje ime, ono je bilo rekao Hej, Lukma, a ja. ime. <laughs> ja počela sam A je sam li to joj... ono samo ženska ili ono muško-ženska? Kako je Dakle, apsolutno svi... su svi uključeni. Mm. Dakle, nije sad bilo muško-žensko, bilo, mm -hmm. svi smo, ajmo reći, smiješani u to, jer, je, jer ide titula fitness instruktora. Da, ja. da, da, tako sam i mislio, ali evo rekao da, da provjerim. Da, da. Hmm. I šta kad se to dogodilo? Šta onda? Kažem, meni je to ajmo reći jedno hvala samo samoj sebi, jeli? da si o, da se svaki trud i rad isplati. Da ne odustajati na, na prvom problemu, ne odustajati čisto zato što si ne znam um, završila si neki fakultet, pa se isključivo sad moraš tim baviti, kažem treba gledati dakle na koji način svoj život jer ti si glavna uloga u svom životu napraviti da je što bolji da se ti što bolje osjećaš u tome uh, u njemu i da neki dan smo imali jednu konferenciju i baš kolegica je jedna govorila kaže kad sjedneš na kauč digneš noge i upališ uh, film pod nazivom moj život bile ga gledala ili bi rekla, oh, ovo je dosadno, mm. razumiješ, aj ono, isključit ću, uprije ću pauzu, iću nešto Neči, drugo raditi. Život e, malo gleda, da, ja. da, da. Dakle, s te strane sam ponosna na sebe. Jer, um, kažem, znam konkretno koliko koji sam trud i rad uložila u sve to. Znam koliko je teško započeti nešto ispočetka, odlučiti se, prebaciti stranicu i krenuti jedno novo poglavlje. To sam činila jeli, nekoliko puta. I naravno što si zreli, što godine odmiču, to u svakom slučaju bude teže i teže i razumijem ljude kad kažu joj ne da mi se. Međutim, jedan je život i taj jedan život trebaš gledati iskoristiti na najbolji mogući način. Dakle, najbolji mogući način u smislu stvaranja uspomena, stvaranja iskustava, stvaranja prijateljstava, stvaranja i onoga što te čini nervoznom, izlaska iz neke ajmo reći, zone komforta gdje si zaista ono, jel, meni je dobro ne talasaj. Mislim da su uvijek to trenuci kad se trebaš prepoznati i reći, aha, dakle, sad sam sve ovo ok ajmo pokušati malo nešto ubaciti što će nam što će nas motivirati, inspirirati da budemo još bolji. Dakle, nije to sad um, kako bi neko rekao, um, možda tražiš kruha preko pogače ili nešto. Mislim da, da svi imamo uh, ovaj život nam jedan da možemo praviti nekakav napredak i da sa uh, odmicanjem i sa iskustvom i sa godinama taj napredak se treba vidjeti. Jel? Tako da meni kažem uh, učinilo se enako, zgodnim na samom početku da se okrenem ka fitnessu i da uđem u jednu pa mogu reći najveću industriju sa najvećim rastom u posljednje vrijeme jer vi čujete stalno neke nove trendove jel? Mm -hmm. dakle stalno se nešto novo mijenja a sa svim što nam novi trendovi nalažu sa novim stilovima života zdravlje definitivno će i bi trebalo uvijek biti broj jedan tako da na koji način se mi brinemo o našem vlastitom zdravlju, mislim da je to industrija koja nitka, nikad neće ono nazadovati. Je li te u ovom trenerskom dijelu ovaj, karijere, evo recimo tako, um, Jel li te COVID poremetio? COVID je imao jako... Gore je bilo užasno. COVID je imao jako, jako velik utjecaj na to. Obzirom da sve uživo što smo radili dakle, o, je bilo zatvoreno. Ja sam... Ta manutom periodu presela sam u novi stan. Dakle, prvog trećeg sam su sela novi stan. Još sam ona u kutijama. Deset oni zovu totalni kolaps. Odnosno, sve je zatvoreno. Ne rade. Nema mm. apsolutno ništa. Dakle, o, to ne je djeta je zateklo zemiju. u Vinnipeg. Zateklo mi je u Winnipegu, mm -hmm. Još sam imala kolegicu. Radila sam jedan masterclass ovaj, s njom i ona je posjetila, odnosno došla meni kao gošća ovaj, iz Vancouvera i dobila je im, e-mail dakle, par dana prije toga. oko ovaj, Znam da smo bile za dan žena Uh, skupe na večeri nakon uh, tog master i dobija mail kao ako možete bukirati let ranije to učinite jer ne znam mislim od desetog se aerodrom i zatvara zračne luke jer mi ono ko još zatvara zračnu luk mislim ako se ne znam šta, šta je šta se događa nitko još nije to stvarno ozbiljno shvaćao međutim Ipak, ajmo reći, ujutro kad smo se probudila, ona gleda, probat ću ja pomiriti taj let i ja se sezam svaki put. Majke mi da nije ostale bi sa mnom jedno tri mjeseca, uselila bi mi se. Ovaj, jer sve je stalo. I onda, kako sam radila sa svojim klijentima, jeli, i imala, kako mi, mislim, kako i zovem studente, Uh, oni su se počeli javljati kao šta ćemo sad, ono, događali se išta, dosadno nam je u kući, ko će sjediti, a samo jedem, ne mogu ništa drugo raditi, ali kažem, sve je doslovno bilo zatvoreno, nis, nismo se mogli ovaj, ni družiti, ni nema nikakvih javnih okupljanja i ja se odlučim na online. Krenula sam tako online i to je stvarno trajalo jedno dvije i pol godine onako intenzivno. I onda sam odlučila ponovno kad smo se ajmo reći vratili u tu nekakvu normalu da online stavim malo o, po, po strani a nastavim dakle ovo uživo s tim da sam o, kad sam se doselila u Kanadu dakle druge treće godine sam krenula i sa fitness putovanjima. To mi je bila motivacija da ne ostanem tijekom zime cijelo vrijeme u, u, u Kanadi, nego da na neki način presjećem dva, 3 uh, tjedna u dakle, mm -hmm. ili u Komadu ili u, onaj, u periodično dakle da odnem ne znamo 11. mjesec pa prvi mjesec pa treći mjesec na uh, različite karibske destinacije gdje sam ja vodila gru, svoje grupe na različita fitness putovanja. I to evo sad uspješno radim već osmu godinu. Uh, tako da je i to sad jedan vid vodiš. tako je dakle sad imam uh, grupe koje ću organizirati dakle ovdje za europsko uh, tržište a imam isto dalje grupe koje će sa mnom putovati uh, i dalje dakle ove neke karibske destinacije obzirom da je to sad jedna lijepa grupa ljudi koji su meni najbolji promotori ono, od usta do usta, oni uvijek dovedu nekog novog uh, to su moji fitness entuzijasti koji vole uh, putovanja Vole da bez kompleksa na tim putovanjima mogu uživati u iću i piću, što bi se reklo, a opet onako nemaju, nemaju dosadno putovanje i um, oni zaista kažu, dakle, ne im samo sjediti, jest piti, ništa ne raditi, dakle, dovede im taj, tih nekih 7 do 10 dana njihovih godišnjih odmora uh, na jedan interesantan način. Uh, uključujući različite programe koje, koje nudim, dakle različite fitness programe, različita različite izlete, uh, različita druženja, tematske večere, tako da se to zaista uh, razvilo u jednom fino. Ljudi mogu malo više informirati o tome ono, mogu, možda nekog manje više, zanima, da, ja. mogu manje više da, mogu manje više putem mm. mojih dakle uh, društvenih mreža, najviše obzirom mm. da je to danas neki vid ajmo reći najbolje promocije s tim da uh, barbarićfitnessprogram.com je dakle uvijek uh, aktualna stranica gdje se mogu pronaći i različite uh, informacije na temu putovanja i uh, što online programa što evo i sada stvari koje nudim i radit ćemo se još malo fitnessu, mm -hmm. ali ovo me jako zanima ovaj, ovaj lockdown. Da. u Kanadi. Dakle ovdje kod nas A jedno mjesec, trajalo je mjesec, tako nešto ajde, ono, su nas. <laughs> I onda smo vidjeli jel, da nije to baš tako uh, kako nam se govori. I ono, ljudi su jel, uzeli, uzeli stvar u svoje ruke. I na kraju dana mogu reći da nije bilo prestrašno, posebice kad se poredi sa zapadnim zemljama. Sada da da sam dvije godine morao nositi masku, ono, to je za izlud, to je totalna debilana i ne čudi me da su ljudi mentalno ono, poremetili se. Žešće od svog, svog tog pritiska koji je vladao ali ono iz prve ruke, jel? Kanada je tu među najgorima bila. Jeste, najregoroznija, sad kažem, gledajući to unatrag, ne ponovilo se. Kakva da je bilo su prijavljivali susjede, ukoliko netko ko nije prijavljen na njihovoj adresi, dakle, majka, otac, kćer im dođe u posjetu, prijave tu čerku zato što Istokija, je došla ono, posjetiti ono, svoje roditelje. Orvelovski svijet, uh, Ljudi koji su boravili tipa u um, staračkim domovima ili nekim ustanovama gdje posjeta je bila zabranjena, razumijem, razumijem. Međutim, događalo se, nažalost, da ljudi umiraju sami. Da apsolutno i nitko nije mogao onaj, posjetiti, onda trubili su putem medija, putem dakle svih mogućih kampanja, kako je to jedini način na koji ti voliš svoga bližnjega. Tako da apsolutno užas, kakav užas. I rekao ali mi smo društvena bića. Mi smo orijentirani jedni ka drugima. Dakle nenormalno je da čovjek provede solo sve ovo bez, bez podrške svojih najdražih, dakle ili bo, živiš evo, onda. Upravo to i onda sama ta čak i presija koja je bila i za, za uzimanje vakcine, odnosno da nisi mogao ići na posao, nisi mogao ući u javni prijevoz, nisi mogao ništa živo bez vakcine. Rekao, to cjepivo kažem opet, ne ulazim u to. Imam i uvijek kažem, svako ima pravo na svoje mišljenje. I svako ima pravo na svoj izbor. Ja sam za to. Izvoli, biraj, izvoli, ne biraj osobni izbor, stvar je dakle od osobe do osobe. Međutim, to je gore bilo baš, baš maltretiranje. U smislu da ti moraš to, ako nećeš to, ti si vaki i naki, kažem, policajci, ono, manje više, kucali su ti na vrata, ako jedna osoba ti dođe, a ne živi s tobom, a možda ti je donijela, ne znam, trebala ti je pomoć. Ma šta briga nekog ko meni sjedi kaže, u kući, e, razumiješ? E, ono, dakle, otkud je pravo da mi dolazi u kuću i da mi gleda ko meni sjedi i ko mi je Halo. Ja sam isto to govorila i znam da smo ovaj, se žustro borili protiv toga. Mogu si kao nešto, ajmo reći, govoriti na tu temu. Međutim, onda su otvorili dosta toga um, da se i dalje kao može voditi nekakav taj i društveni život. Onda su um, dozvoljavali da, ne znam, po kućanstvu prvo možeš imati pet osoba koji nisu iz tvoje, dakle, bliže obitelji da mogu doći te posjetiti um, maske si morao nositi apsolutno svugdje. Ja sam trenirala s maskama, meni je moje grlo i moje glasnice su jednostavno naprosto uništene od toga. Uopće moje grlo nije isto kao što je bilo nekad prije. I oni pitaju kako mislim. Sve ono što sam trebala, dakle, vjerovatno izdahnuti i jednostavno ne držati to ovaj, natopljeno u maskama i to su još bile one uh, sa dvostukim filterima, dakle, Morali smo kupovati posebne maske, nije to sad više mogla biti ni obična platnena ili obična maska koju možete pronaći ja, Kiruška, da, da. tako je. Dakle pff, jednostavno toliko budalaština i gluposti na jednom je mjestu nisam vidjela, kažem opet. Ne daj bože, o, moji su svi i, i ja je recimo nisam ni, ni imala. Evo, osobno uvijek kažem, ne znam, nisam dobila ja sam se trudila paziti koliko mogu. Um, i mislim da je zaslužno i način na koji živim i dakle, kažem, stil života i prehrana i, i sve to međutim treniranje pod maskom kapacitet ljudi s kojim si onda sam se zezala ali rekao treniram pod maskom, ali dijelim mikrofon sa ostalim kolegama dakle, mi smo sve to nešto čistili sve je to ovaj, bilo po nekakvim pravilima, propisima ali meni je bilo to toliko čudno. Jako, jako, jedan čudan Dakle, period. kad gledaš ono sa naše točke gledišta ovdje iz BiH, promatraš zapadne zemlje, razvijene zemlje, bogata društva, pa pametni ljudi su morali to sve organizirati da, da se postane takvo društvo. Jel? I ono svaka čast, veliki respekt prema svemu tomu. Ali nisu I, tjim, to vidiš, vidiš da ti ljudi koji danas tamo žive... Da ono, ne misle baš pretjerano o, svojom glavom. I to me je kopkalo. Zašto je to tako? I onda sam došao do zaključka dakle, ti ljudi koji, evo konkretno uzet ćemo primjer Kanade, oni već, ne znam, 200 godina nemaju puno razloga ne vjerovati svojim vlastima. Za razliku od nas, koji nemamo 500 godina, nemamo razloga vjerovati Vjerovani. išta. Sad dođe vlast i govori meni, stavi masku. Normalno da ću ja to propitivati kakva maska, da. da ću malo uključiti vijuge oko tog Šveđanin, on je samo stavio, jer njemu je njegova vlast generacijama dobra bila prema njemu i govorila mu je dobre stvari. I onda sad se došlo u ovaj, u ovaj trenutak u, u povijesti čovečanstva dakle da postoji velika prednost ako si iz društava poput Bosne i Hercegovine, gdje je vlast manje više uvijek neprijatelj građanima. Da, da, da. I takva, takav nam je odnos, malo oni nas, malo mi njih, jel tako to ide. Ono. A vamo na zapadu, zapad, ja sam očekivao od njih, sad ću biti otpor gluposti. Ono. Posebno to s maskama. Djeca, djeci maske, djeci cijepiva, ono, nepotrebna. Bilo je djeca Nisa... koja nisu, a ja vjerujem, ni upoznali svoju učiteljicu prvog dana škole. To još tako. da ne govorimo. Uopće nisu to, vidli to, još lice. Da ne govorimo. I kaže, mislim, opet, ali oni su oni su vjerovali svojim vlasti. Da. Ne znam sad, evo ne znam danas u međuvremenu koliko je se to promijenilo, vidim barem po Twitteru što mogu vidjeti da je se dosta ipak i kod ih pa, to promijenilo. Da, bilo ne pa, više bilo je par i upornih oni koji su stvarno kažem, teorije zavjere. Sad mi možemo i na tu temu jako puno ovaj razgovarati. Međutim, um, čisto razmišljanje svojom glavom. Kreneš od toga, jel dakle ali ako se tebi to ne sviđa a imam neko pravo ja kao osoba individua imam pravo reći uraditi ne uraditi ne vidim razloga zašto nam se to jednostavno onemogućavalo pod krinkom da je to jedino način na koji je meni stalo do nekog drugog da, si ti da meni govoriš Ne, ali ja sam trebam ja je Mene je tek strah je kad je neko. nekome totalnom dakle, ono, strancu, kad se pođe brinuti o mogu, tako a ste tom dobro. Tako je, Rekao, taj dio mi je bio strašno... Znaš, šta si onda ti? E, Is i rekao... Ma ne, ali, um, kažem, dakle, vrlo malo se neke zdrave logike koristilo u cijeloj toj priči sve je šturo bilo, dakle, drži se tih linija, sve ostalo, ako izađeš malo iz gabarita, dobiješ ono po prstima. Apropo logike i ja, ne logike. Ljudi, ljudi su gubili poslove, bankovne račune, oni, oni trakeri, kamionžije, njihov njima pomagao, i njima su oduzeli, znači, da, privatnu imovinu su ljudima oduzimali ono... Da. A ovaj, kad uvijek kažem, apropo logike, uvijek navodim jedan apsurdan primjer. Dakle, u Kanadu kad dođeš, imaš položen vozački, možeš bez ikakvih problema voziti tri mjeseca na vozačku dozvolu koju imaš. Međunarodnu ili bilo mm -hmm. koje dakle, države koje dolaze. Nakon toga, moraš apsolutno u cijelosti <laughs> odraditi test. Dakle, i testove i ovaj, položiti o... Vozački, ono, dakle, sa, sa instruktorom ponovno. ponovno. Pa rekao, a šta sam mogla u ova tri mjeseca, dakle, potaracat, ne znam, busim, o, jednostavno napraviti toliko prekršaja i onda ćete me nakon tri mjeseca, e, sad sve idemo iz početka i onda kad dobiješ njihovu, možeš. Same. Ja. imamo mi, neobične, ova, neobične stvari. Ma da, ovaj, kad to spominješ, ne bi to bilo loše kod nas. Malo testove ponovo. Taj dio, ovaj, razumijem, obzirom da... Ne znam kako bi ih prošao sada, da mi sada donese testove, ne znam kako bi mogu brasti. Ali tamo sam mislim to napravili apropo Azijata. <laughs> <laughs> Nemam ništa protiv... Ali joj, kako se smiješ. Ja, dobro, to je poznato, jel, poznato je u ovoj, zapadnoj da. kulturi, jel, kako oni kažu, trope, ili smijavanje sa vožnjom da, da <laughs> imali smo priliku vidjeti dakle iz prve ruke, tako da ovaj, bilo je ti situacija, ali uh, kaže, mislim, uvijek imaš tih uh, situacija gdje logika ne igra glavnu ulogu, jednostavno uh, mislim da je to onaj dio što smo govorili, kako ljudi uh, ne misle svojom glavom lakše kontrolirati mase kad ih usmjeravaš isključivo, dakle, u, u, u jednom pravcu i uh, nedostatak tog nekog uh, školovanja, odnosno uh, opće kulture, ja rekla. To je zaista opća kultura, dakle da se ti da upoznaješ um, i, i znaš dakle, svega pomalo, pa onda naravno ako te još više interesira, uh, pođeš kopati, pođeš se educirati, još više istraživati, da, da, da je to ono što u nedostaje na zapadu i da je onda u svakom slučaju lakše kontrolirati masu. Koliko ti je uh, upravo taj uh, COVID utjecao da, da se vratiš? Jer imamo evo imamo čak i zajedničke prijatelje sada veze da ih ne imenu i oni su poludili. Utjec, oko dakle, sragati. utjecalo jeste uh, jer sam nakon toga naravno, u, uvijek si bijesan, a nekakav uh, ljut na, na sustav na nepoznato. Dakle, stvari je u tome što uh, od trećeg mjeseca do negdje osmog mjeseca smo mi u potpunosti bili zatvoreni. Dakle, ja nisam, nisam mogao ništa. Druga stvar, dakle, to iste godine. Onda su imali jedan mali period, u osmom mjesecu su otvorili zračne linije i otvorili su i također, dakle, sa Europom. Ja sam brže bolje bukirala kartu i došla tu. I <laughs> onda, a razlog zašto je bilo putovnica mi isticala i sad, da bih ja produljila putovnicu, morala sam ići u Toronto. I rekao, ako budem išla Toronto mi se sagu, morala sam se izolirati kad se vratim. Bez obzira što sam putovala samo 24 sata i u istoj zemlji, morala bi se izolirati dva tjedna. I dakle, moram ponovno otići u sagu da osobno ovaj, pokupim putovnicu, jer nisu, ona iz naše konzulata nisu nam slali putem pošte. Mm -hmm. Dakle, to je opet odlazak u Toronto, opet dva tjedna izolacije. Preko mjesec dana ću prve samo izolirana, a nisam nigdje bila. Ja bukiram fino ovaj, kartu, dođem tu, provedem ovdje mjesec dana, onda kad sam se vratila, dakle, izoliram se ta dva tjedna što sam morala uh, i zvali su me dnevno iz uh, vlade ono, dakle, državni službenici da provjeravaju jesam li u stanu, jesam li izašla jel to, jel ja poštujem uh, regulativu koju su doveli a to da se moram izolirati sljedeća dva tjedna i da sam imala osobu koja uh, mi može dostaviti hranu potrepštine ili online naručiti pa da mi se dostavi na vrata ili jedna osoba mi može donijeti isto tako sa maskom, doći pokucati na vrata, ostaviti, mahnut mi, viti da je sve ok i ovaj, otići. Preludo je. Sim, kažem, ne ponovilo se. Preludo. Ovaj. Ajde da još malo da se vratimo sada na ovaj fitness, evo već smo odlutali. Ono, Kanada mi je jako mi je zanimljivo. Interesantno. Ali evo da se vratimo, dakle, sad radiš u Mostaru. Tako je. Fitness. Tako je, fitness. O, naravno, surađujem i dalje sa Mostarskim sajmom, to je neki mm -hmm. projekat na kojem sam... Da, evo nam, sajam. Skoro 20 godina sam i ja tu, dakle, dijete koje, doslovno, odrasla sam uz taj projekat. I o, pripremamo se za to. A ujedno, dakle, sam i u fitnessu. O, radim ovdje, dakle, u Mostaru, imam uživo, sate mm -hmm. koje dajem. I u suradnji sam također sa Any Fitness, s njom, dakle, isto radim ove online... O, projekte, tako da moram priznati ja hasam... To ti je sad glavni posao, je tako? Tako je, tako je. I mislim da sad za sad se ne želim. Dakle, jako mi je dobro, i dalje kažem radim što volim. Uh, sjedli smo na kavici isto neki dan, uh, razgovarali smo o tome, ja volim da mogu uvijek biti na neki način u pokretu. Moja kreativnost, moje ideje, svi projekti koji su do sada isto nastali su nastali iz tog nekog movinga. <laughs> Tako da uh, sigurna sam da sve ovo isto što dolazi dakle i ova neka putovanja uh, i budući projekti da neki, na neki način leže u ovoj sferi fitnessa, turizma i fitnessa. Da se na neki način to dvoje spoji. Dakle, i, evo dobili smo jedan pogled u budućnost, imamo evo, sadašnjost, jel, nekako da. najkraće u sadašnjosti, nedavnu prošlost, ali ono što je s tobom jako zanimljivo, to je ova malo dalja prošlost, jele dok si bila aktivna glazbenica. 2003. Eurosong, jel? Tako je. Ulazim. Ne brini, ne brini, same. <laughs> Danas sam je poslušao zbog, zbog podcasta ovog. Pjesma će sam... mi biti punoljetna svugdje u svijetu. Dakle, ulazim u dvadeset godinu, dakle, da da da, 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 da. Majko Milano. Tko bi rekao, jel da? Da. <laughs> Proleti vrijeme. Tek tada vidim da vrijeme zaista leti. Imala sam neki dan, prigodu, ono, razgovaram sa... Par ljudi u ekipi je sad ono mislim mlađi su, svjesna sam da su mlađi, ali ono kao koje si godine rođe, kažu na tisuće četiri rekao okej okay, sljedeće pitanje da, vrlo Tako proleti vrlo vrlo tako proleti ali to su tako jedna lijepa vremena. Mislim kažem osoba sam koja je mikrofon uzela za tri godine dakle meni je glazba uvijek broj jedan ljuba broj jedan to je na neki način dio mene to je što sam ja to je što i danas uh, svi koji treniraju sa mnom to znaju zato što opet sam na neki način na bini sa mikrofonom i dok uh, im dajem instrukcije dakle, što napraviti odnosno koje vježbe idu ako je neka dobra mjuza u pozadini ja je sigurno pjevam tako da toga ne nedostaje dakle uvijek ja na neki način uh, spojim o, tu moju prvo ljubav sa, sa svim onim što radim. A, jedna kolegica, kad sam rekao danas da ću, rekao sam Ivo Martinom, idem rat podcast, kaže, pita je, čuje li se sa Dinom, sa ratom, čuje li se sa suvremenicima iz onog vremena, šta je s njima? Pa moram priznati... Jer to je bila je dosta živa scena bosansko-hercegovačka u to vrijeme, bilo je živo i u Mostaru. Tako je. Bile su ti, bile su divlje ruže, bila je Željka Bošnjaka. bolje znati sad ja ono Sa naprvu. Željkom se čujem. O, sa Ivanom se čujem. Danijelu Maliju nisam odavno vidjela, pa evo Danijela pozdravljam te iz divljih ja vidim po E, je e do... ako je vidiš, pozdrav je. Nadam se da će je sresti ja ovaj u gradu. Neki dan sam se dopisivala isto ovaj, sa Ivanom Marić. Ona da, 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 feminine, da, jel? Da, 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 tako da. O, bilo je to živo vrijeme. Dosta. Din koliko... Znam je u Americi isto. Mm -hmm. uh... Pojavi se na klicu <laughs> Dobro, Da, kažem, ima, dakle, ono, ekipica je ta neka još uvijek ostanemo u, u, u kontaktu i drago mi je uvijek vidjeti i čuti. Kako se stavirane. čini ova sadašnja suvremena scena, ono, ja moram priznati. Vrlo interesantno vrijeme moram priznati. Da. Vrlo da, interesantno da, da. vrijeme. Zašto nešto se događa? Ono, ne želim. Ne želim ja sada da, da bude, ono u tim sam godinama pa sad ovo sadašnje mi ne valja valja mi ono staru, znaš jer to je obično ono četrdesetogodišnje a smo valjao ono od prije 20 godina ali ja i, i prije 20 mm. godina kažem da je glazba i, i tada da si imao one neke hitove koji su nastali prije u, tada, u tadašnjem dakle vremenu kad smo govorili prije 20 godina mm. i da su isto tako ljudi reagirali da, govorili da. joj znaš pa u naše vrijeme dakle ono 80. rok pa onda si imao o, početak te neke ovaj disko glazbe isto pa onda nek, ne, neke primjese elektro mm -hmm. o, mikseva jeli, koji su ovaj ostavili isto tako velik trag o, prije neki dan ja mislim u zagrebu isto bio veliki koncert najvećih hitova 90-ih pa su onda da, da, pjevali da, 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 da. Dakle, ono o, pjesme koje i dan danas znamo dakle koliko god o, netko spominje ne znam it uh, onda dakle grupe uh, koje su onako prije bile jako popularne um, ne znam Minea se pila pojavila neki dan s Vrapci komar Tajči je isto bila pjevala rekao svi su to dakle pjevači koji slave velike godišnjice boravka dakle na karijeri odnosno poznato im je ime i dan mm -hmm. danas poznate su im pjesme dan danas um, ja imam tu sreću da stvarno Nebrini je napravila veliki hit Uh, kao pjesma i uh, ljudi je i dan danas znaju tako da uh, uvijek nekako pobudi jedno fino, fino sjećanje na, na period kad se sve to izdogađalo uh, samu tu večer pobjede uh, u skenderiji pa onda odlazak na eurosong pa sav taj šušur oko eurosonga sve su to stvarno lijepe uspomene koje um, ću uvijek rado pamtiti uh, današnje generacije uh, mislim da fali malo više kreativnosti, odnosno uh, zbog pojave društvenih mreža, zbog pojave ti nekih um, velikih instant zvijezda, mm -hmm. mislim instant jer ih je brže se ovaj, okreću. Da, brže uh, ne, se preizvodi... nego što... Nego što i prolaze, dakle, kroz medije, odnosno opet kroz društvene mreže. Danas manje više svatko može znači, biti pjevač. Znaš, um, društvene mreže internet bio toliko ne. živ. Kao, ja kažem, kao što dakle, hrpu stvari još ne mogu pronaći čak ni na, ni na youtube a to je, ajmo reći, nekakav ovaj, kanal bio koji smo mogli koristiti kao izvor gdje bi se mogle postaviti određene snimke, dakle, tad još... Ni Facebook nije bio ovaj, mm -hmm. nismo imali dakle, ajmo reći, ovih uh, ni pametnih telefona pa da smo se mogli uh, s tim uh, koristiti. Bio je šta M MSN <laughs> imamo ovaj, Messenger i, messenger i, je i, i YouTube. Tako dakle, da. to su nekakvi ajmo reći naši ovaj, uh, kanali komunikacije bili. Tako da žalim za nekakvim uspomenama koje recimo današnje generacije će imati obzirom da će to sve biti u tom digitalnom svijetu sačuvano, uh, ali uh, ne želim opet s druge strane jer smo mi naučili na, na, na fizički kupiti novine, kupiti magazin, čitati, uh, onda snimiti, Dakle, ako je o, nekakav festival ili o, nekako gostovanje, pa onda dobiješ ti to ili na, na beti ili na o, ovaj DVD-u tad je DVD, postao tek popularan, nije ni to bilo ovaj o, ajmo reći, svakodnevna tehnologija, odnosno, to je bila ona naprednija, što danas su manje-više svi ovi mikročipovi s kojima se služimo. O, tako da kažem, možda će mi nedostajati, ali mama kako mi je otišlo mirovinu da mi je obećala sve. Sve novina, bilo ih je bome, o, tek sam tad vidla da je bilo dosta toga tih materijala, jedno je tri velike kutije imala sačuvanog materijala, onda je sjela i sve to izrezivala i napravila mi je zaista, dakle, o, deset velikih bukova. Wow. Sad imam to kao velike albume, koje ono kad otvoriš, doslovno od prvog nekakvog, o, prvih početaka karijere, dakle, sa nekih 15 godina kad sam, o, ovaj službeno, hajmo reći, počela profesionalnu karijeru, pa sve do unatrage, evo, sad zadnjih par godina je to sačuvala i to mi je onako baš, baš super, mama hvala svaka čast, a ko će, ko će, ko ko će drugi, drugi nego ko mama, će naravno, drugi. naravno. Ovaj, uh, neću sad reći ambiciju, ali imaš li želju ono, ne znam, neki comeback napraviti, neki single, nešto nikad ne recu nikad Stvarno sam to u životu naučila, nikad ne reci nikad za... Ali evo kako, evo, sad dok sjedimo, imaš neku želju, kopkal te to? Ne, ne, ne mislim Imaš li želju zapravo? Ja odbit pjevat nikad neću. <laughs> dakle, kažem, to, to je posebna veza koju ja imam sa glazbom i što me ispunja na jedan jedinstven način. Dakle, na koji način... Um, Stati na pozornicu ili općenito, dakle, zatvoriti oči i pjevati je nešto što je moj lijek. Mm. Dakle, i kad si sretan, i kad si tužan, i kad si ushićen, i dakle, svi, svi osjećaj se mogu prenijeti kroz pjesmu, kroz glazbu rekli, kroz taj izričaj i čula sam se neki dan sa svojom starom ekipom s kojom sam surađivala godinama, dakle Ines, i Tiho, dakle u kontaktu smo sad i oni znaju da sam se vratila pa su me tako ispitivali pa onaj, u svakom slučaju im je drago ali ono bilo o, ne mogu vjerovati, ono sad si tu sad se moramo vidjeti, tako da sigurno sam da se neke ideje možda rode opet, dakle kad sjednemo se na kavicu, jer o, kažem Jednostavno glazba je nešto što ja jesam, veliki je veliki je dio mene. O, puno mi je života vezano uz to. E sad, dakle, ovaj dio ajmo reći profesionalni karijera, album i sve ostalo, ne razmišljam o tome. Ako bude isto tako nekakav single, kažem ne bih odbila. To bi bilo evo, cool. evo, to Ne bi bilo, bih odbila, bi bilo sad cool. i možda nekakve suradnje. Danas kažem, otvorene su mogućnosti pa vidjet ćemo ovaj, sada tiho i ekipa kont... Reci da hoćeš. <laughs> <laughs> Ukoliko sam vam nedostajala, dolazim. <laughs> znaš što, sad sjedneš s njima i malo ono, krenete prebrat po uspomenama. Da. Odmah krene ono vatra uvijek, rak, uvijek, znaš. E, zato kažem, ovaj, nikad ne reci nikad, jer sad bi ja mogla tebi reći, e pa čuj, nisam planirala to, možda se budem neke druge stvari ovaj, otvarala, šta ako ovo, šta ako ono, ali... Um, na neki način sve to se uklapa u ovo i čime se danas bavim. Tako da ovaj, valjda kad si ja, na neki način i ja. javna ličnost, odnosno kad, kad, kad navikneš da um, te ljudi percipiraju kao nekoga tko se bavio poslom o kome se obično čita, piše, onda je nešto što ne bi iznenadilo jel? pa evo kažem. Dobro, dobro. Uh, mija, hvala ti puno bilo mi je baš zadovoljstvo razgovarati večeras. Hvala i tebi na pozivu i naravno, evo, nadam se da su i naši gledatelji uživali isto tako. Hvala lijepo, bila je to mija Martina, vidimo se uskoro.